su našu Hrvatsku stigle nesreće, bilo je to godine 903. Kad su našu Hrvatsku stigle nesreće, mađarske zastave digohe dervari, silom hoće Hrvatsku da nam pomađari. Ustani bane, Hrvatska te zove, zove, ustani bane, Jelačiću. Ustani bane, Hrvatska te zove, zove, ustani bane, Jelačiću. Nema junaka, nema Hrvata, kao što je bio Jelačić ban. Nema
kuća naših zve. Do brata zgrada, Zrinskog poljubte svi, za njom na vrata, vjerni junaci svi. Sad braćo puno puške, sad zbogom put, dome naš ča uvijek, oj zbogom, prosudi zlud, da te dušman niđe brijeg. I već u grob, sveti zrub spada tvoj, al neće, za te sin svaku boj se kreće, dome naš ti vijek dom stoji. Boj je boj, za dom, sad u boj, ma paklena, nož najdiže svoj, nož, hajdu van, nas mal, al pravar je broj, to čeka smrt, drago smrt, za dom u boj, za dom u boj, sad zbraćom buduške, dome naš zauvijek, oj zbogom, prosudi zlud, da te dušman ide vječe. I već u grobu, sveti zrub spada tvoj, al neće, za te sin svaku boj se kreće, dome naš i vjerujem spoj. Boj je boj, za dom, sad u boj, ma paklena, nož najdiže svoj, nož, hajdu van, nas mal, pravar je broj, to čeka strp, radu smrt. Za domovinu vrijedi kolika je slast, proguš marinu, mora, u snove često stari kraj mi dođe, jave se slike kao da su žive, i opet gledam puteve i sela, sva škrta polja, kamenjare sive. Hrvatska moja, tako si daleko, uzalud pružam prema tebi ruke, pod tuđim nebom još me više bole, sve tvoje rane, bure što te tuku, pod tuđim nebom još me više bole, sve tvoje rane, bure što te tuku. Kako je doma, da li sad zvone starog tornja zvona, piši, makar 2-3 reda, kako je doma, o kako je doma, kako je doma, kako je doma, da li sad zvone starog tornja zvona, piši, makar 2-3 reda, kako je doma, o kako je doma, kako je doma. Hrvatska moja, tako si daleko, uzalud pružam prema tebi ruke, pod tuđim nebom još me više bole, sve tvoje rane, bure što te tuku, pod tuđim nebom još me više bole, sve tvoje rane, bure što te tuku. Kako je doma, da li sad zvone starog tornja zvona, piši, makar 2-3 reda, kako je doma.
zvone, starog tornja zvona. Piši mi piši, makar 2-3 reda, kako je doma, o kako je doma, kako je doma. Poštovani gosti, cijenjeni skupe, dame i gospodo, zaželio bih vam ispred ogranka Hrvatske demokratske zajednice mjesto Čačinci sretan i veseo Uskrs. Prije našeg svečanog početka počet ćemo sa himnom Lijepa naša. Ovom prilikom ćemo biti brzi i ekspeditivni jer imamo bogat program radni. Počet ćemo sa govorom gostiju, to jest predstavnika ogranaka iz općine, iz ostalih mjesta koji su prijavili svoje govore. Kao prvi bio bi Jure Primorac, predsjednik ogranka Podravska Slatina. Braćo i sestre, dragi naši Čačinca, u prvome redu ja vam želim sretan danas Uskrs. A ujedno vam i čestitam ovaj veličanstveni skup koji se održava u vašem lijepom mjestu, gdje uz proslavu Uskrsa slavimo i skup Hrvatske demokratske zajednice. Hvala Bogu, nije nam ovo prvi skup, jer ih održavamo već nekoliko dana, toliko da ne možemo doskočiti koliko nas traže naši ljudi. A ako Bog da sreće, bit će i još. Braćo i sestre, kako je najavljeno, ima nas dosta, neću, nije biti dugačak.
bit ću kratak, prilični. Danas mi se nalazimo u jednoj velikoj svjetskoj prekretnici. Cijeli svijet je sada uperija oči u demokraciju, jer demokracija nosi slobodu. Tako i naša Hrvatska demokratska zajednica pošla je putem demokracije, a vodi je dobar naš vođa, heroj Franjo Tuđman. On je naš pravo i prvi narodni predsjednik i mi se njemu divimo, bezuvjetno što ga napadaju i blate sa svih strana. Blate ga ljevica, da je ustaša, blati ga desnica, da je bolševik. A mi kažemo, niti je on bija ustaša, niti je on bija bolševik. Pa taman da je bija jedno i drugo, čelik i nije tvrdo se mi prikazao. Oni koji ga blate, to je laž, jer čista zlata nikad se hrga uvati neće. A nečistoće, nečistoga staroga željeza niko očistit ne može. Tako i našega Franju i našu Hrvatsku demokratsku zajednicu nikada niko neće okaljati. Nećemo se okaljati pred svijetom jer nam je čista povijest i svijetao obraz, svjetliji kao mjesec. Tako je. Oni koji ga napadaju, ne njega nego preko njega nas svi skupa, oni mu samo daju veći čelik i veću snagu. Jer je okupija skoro celokupni hrvatski narod u jedno kolo. Pa i meni, koji sam samouk i star čovjek, došla je nekakva misao na glavu, pa sam i ja sastavio par stihova. Bože, živi sve Hrvate! Tako je! Da se slože, da se sjate! Da u svojoj slogi svetoj svi postanu demokrati. Tako je! I u kolo da se skupe oko naše demokratske mile svete zajednice kao pčele radilice u svom roju kraj Načice. Braćo i sestre, oni koji ga napadaju, i oni imaju svoje zborove. Vidite kako velike, ali je to njima ni lako sastaviti. Trebaju mi samo 2 fiće. A mi moramo puno se pripremati. Pa neka, mi smo zato radni narod. Dolaze nam izbori. Svi pođemo na izbore. Nemojmo da nam ostane ni jedan glas, jer bi mogao puno biti šteta. Pa eto, oni koji kažu da smo mi svakakvi, a da nismo svoji. To smo mi bili svakakvi, samo nismo svoji. Od 45. do danas smio sam biti ciganin. Smio sam biti Turčin, smio sam biti komunista, smio sam biti Italijan, smio sam biti i crni đavo, samo nisam smio biti Hrvat. Iako je u nama kucalo naše staro hrvatsko srce koje je prvi pokrenio pokojni slavni Ante Starčević, Stjepan Radić i ostali naši prvaci koji su izginuli u našoj domovini. Njih je nestalo, oni su poumirali, neka im bude laka hrvatska zemlja. Ali evo, i mi smo bili zamrli,
ali evo mi smo se opet probudili kao onaj iz prvoga sna. I opet vam kažem, da budemo složni kao braća, kao ljudi. Ničije pravo nećemo skraćivati, ali ni svoje nećemo dati da nam se blati, jer nam je to već i dosadno. U posljednje vrijeme pošlo se toliko daleko da su nas htjeli razdijeliti, pa kao što neprijatelj hoće da podijeli jednu seljačku familiju, jer onda je nestaje. Tako su i ovi htjeli da nam dadu nekakvu autonomiju u Hrvatskoj. Pa zada smo mi to dočekali da nam baš daju hoće autonomiju u Hrvatskoj, baš oni koji su naši djedovi, to nismo spasili ostali ljudi. Mi takovi sudaca ne trebamo, niti ćemo i nikad trebati. A ako bi i zatrebali, mi imamo naše dobre advokate koje će te suce odbaciti i kazati, ej brate, ti krivo sudiš, nemaš poštenja, nemaš obraza. Sudi u svojoj kući, zapovjedaj u svojoj kući, a od moje peri ruke. Tako je! U ovo doba u kojem se nalazimo, mi nikad negdje i boljega rukovodioca nismo mogli naći od gospodina Tuđmana. Ima i drugi koji nam se neću za vođe, ali kakvi su? Oni spadaju po mome mišljenju u one kao noj kad metne glavu u pijesak da ga zvije druga tuče. Boga mi je tako, ali ja se nadam da Tuđman neće to napraviti, jer je on čovjek naš pravi, čestiti, prikaljeni i neka nam ga Bog poživi. Braćo i sestre, vidite li ovi grb na našoj lijepoj hrvatskoj zastavi? Njemu nešto fali. Njemu fali golub sa građicom mira, jer je hrvatski narod miran. I ja se nadam da će Hrvatski sabor i hrvatska vlada staviti golube na hrvatski grb. Sada bi vam još samo rekao, budimo složni, budimo disciplinirani, izađimo na izbore bez ikakva straha, jer strah je otpao, da ga više ne postoji. Jer oni koji se groze izgubit ćeš radno mjesto, već su popustili, ne liču više tako, a radno se nešto ne gubi. To su u stvari oni koji sjede na foteljima koznatim i otole se prijete jer znaju da će te fotelje brzo izgubiti. Tako je! A nije ni to što će izgubiti fotelje, već onaj ko u fotelji pljuje na hrvatski narod i na svoga radnika, onaj će doći i na tvrdu klupu i će se znojiti. Jer će ga sam onaj radnik koji ga ispustio iz posla doći pa kada nasmrćno nije će ovdje mjesto. Ja, brat! Sada vas opet pozdravljam svi skupa, neka nam bude sretan Uskrs, a naskoro ćemo imati i porođenje naše mile i drage majke domovine Hrvatske. To će nam biti kao novi Božić. Ja, brat! Čuvajmo se kukolja, čuvajmo se bunike, jer od kukolja nema kruha, pa makar ga u svetoj vodi kalini. A od bunike nema lijeka, pa da je u 7 svetih sakramenata nećemo. Na
izborima dobro pazimo kome ćemo svoj glas dati. Poučimo jedan drugoga. Nismo ni vikli tako glasovati na dugo vremena. Ovo su nam, braćo, prvi izbori. Možda u svojih 100 godina. Pravi demokratski. Jer ja sam bio glasač 1935. i 1939. Kad sam morao doći kada glasam za listu doktora Mačeka. A tamo me žandar gleda. I da je to bilo malo teško, ali i opet sam glasao. I dan danas je bilo teško se uputiti i organizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu ogranak u Podravskoj Slatini. Ali mi je nešto srcom krenilo, pa sam sam promislio, još nekoga umorila visi, još mi, ako treba, i puška o ramenu visi. Ja, brate! Živio naš govor! Živio! Zahvaljujemo se Juri Primorcu. Sada bi nas pozdravio Vinko Blašković, potpredsjednik izvršnog odbora općine Podravska Slatina. Draga braćo i sestre, dame i gospodo, štovani skupe, želio bih vam prije svega čestitati uskrsnuće Isusa Krista. Da ga provedemo u što boljem raspoloženju. Ispred općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice općine Podravska Slatina moram da kažem nekoliko riječi što smo u zadnjih dana doživjeli. Nigdje ovdje na ovom skupu nisam vidio slovo U od našeg naroda. Nisam vidio nikakvu oznaku takovu, kao što su radili na ostalim mitinzima, a svi dobro znamo na kojima mitinzima. Da bi danas zorom zajedno u Podravskoj Slatini na centru naš gospodin doktor Franjo Tuđman osvanuo sa nekom crnom mrljom iznad glave. A svi dobro znamo čija je ta crna mrlja bila i crna boja, a mi takve boje u našoj državi ne želimo. Slušao sam danas na radio neke govore, neke predstavnike koji zastupaju određene stranke. Tamo jedna gospođa nas spominje kako treba čuvati svoju djecu. Ja ne znam ko to treba čuvati svoju djecu. Upravo Hrvatska demokratska zajednica je ta koja ide tim putem da svi imamo demokraciju i slobodu i pravo razmišljanja svojega kako mi hoćemo sami. Neki pričaju, treba zaštititi prirodu i čovjekovu okolinu. Pa ti koji to pričaju, koji sad to obećavaju, nisu trebali Slatinski bajer napuniti sa piljevinom, da nam sad tamo smrdi. A svi znamo da su se tu legle divlje patke, licke i ostala močvarna divljač koju mi u našoj Slatini imamo. Ne bih htio dugo otezati, zaželio sam vam uskrsnuće Kristovo da ga provedete u dobrom raspoloženju. Ali to nije isto kao sa našim uskrsnućem, ne poklapa se ni dan. Danas je uskrsnuće Kristovo koje slavimo, a za 8 dana slavit ćemo uskrsnuće hrvatskog naroda, ali ne kao Isus Krist koji je uskrsnio od mrtvih, već mi ćemo ga slaviti koji uskrsavamo među živima. Hvala lijepo. Čak su i mladi stručnjaci koji su na osnovu poštenog školovanja i rada stekli kvalifikacije za vođenje kolektiva i naroda morali pristupiti partiji na vlasti. Ili su joj pristupili, ili su se morali odreći rukovodećih položaja. Mi smo skromni i čestiti ljudi, pa smo pokorno i poslušno tajili svoja htjenja. Ne zato što nam domovina nije bila u srcima,
već zato što nismo htjeli podhranjivati podjarmljivačke težnje partije na vlasti. Takve njihove težnje prisutne su i danas, ali vlast im više ne smijemo i nećemo dozvoliti. Period od 45 godina predug je da bismo ga olako zaboravili. Predugo su drugi odlučivali u naše ime. Hrvatski narod nije ni maloljetan, ni malouman da bi mu bio potreban staratelj. Mi smo i pošteni ljudi, pa nećemo odricati pozitivne rezultate partijskog djelovanja, ma koliko ih malo bilo. Ti pozitivni rezultati, i to moramo priznati, zanemarivi su u odnosu na sve ono što kao civiliziran narod zaslužujemo i što je trebalo postići. I druge su zemlje tijekom rata bile razorene, neke čak i više, a upravo je žalosno da se danas uspoređujemo. Ako su oni na sveučilištu, mi tek učimo prva slova. Naš poslijeratni period nije bio razvoj, već nazadovanje. Zato je pravo mjesto i pravi trenutak da postavimo neka pitanja. Zašto Čačinci i Zdenci još uvijek na pragu 21. stoljeća nemaju dovod pitke vode kad znamo da zbog nepostojanja kanalizacione mreže dolazi do zagađivanja bunara i širenja zaraznih bolesti? Zašto sjeverni dio općine od Podravske magistrale do Moslavačkog Krčenika zaostaje u razvoju u svakom pogledu? Da li je Savez komunista izgradio sve ono što je izgrađeno? U poslijeratnom periodu imali smo besplatno školovanje, a skupo smo ga plaćali. Imali smo pravo na rad, a sve više nezaposlenih. Imali smo pravo odlučivati kolike će nam biti porodice, ali ovisno o tome jesmo li bili spremni biti više ili manje siromašni. Imali smo sjetve koje su gotovo redovno bile skuplje od žetve. Želimo prekinuti s takvom praksom. Premda najveći dio nas o ratu ima spoznaje samo iz knjiga, priča i izmišljenih filmova na zadanu temu, poneki nas nazivaju ustašama. Mi to nismo i nećemo biti. Ako naša zajednica postane ustaška zajednica, ja ću biti prvi koji će iz nje dobrovoljno istupiti kao što sam u nju dobrovoljno i pristupio. Srbe u Hrvatskoj podsjećamo da je Hrvatska i njihova domovina, da ih nitko ne tjera i da nikad nisu bili ugroženi. Nismo za prebrojavanje. Nismo za prebrojavanje, ali želimo podsjetiti da su bili i danas su na najvećem broju ključnih i rukovodećih položaja u Hrvatskoj. Za usporedbu, nitko od 45.000 Hrvata u Beogradu nije sposoban da bude ni predsjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva. Tek toliko da se zna tko je ugrožen i gdje vlada demokracija. Unatoč tome, mi nismo revanšisti. Mi se borimo protiv mržnje i oružja i protiv šovinizma. Ali mi jesmo rodoljubi. I zalagat ćemo se da od sada uvijek smijemo slobodno reći kojem narodu pripadamo i koju domovinu ljubimo. Vjerujući u vašu trezvenost i opredjeljenje za korjenitu promjenu duhovnih i materijalnih pretpostavki sveukupnog života Hrvatske, u vaše opredjeljenje za Hrvatsku kakvu želite, uvjereni smo u pobjedu na predstojećim izborima jer očekujemo da ćete svoj glas dati za svoje kandidate. Ukoliko odlučite da vas predstavljamo u općinskoj skupštini i Hrvatskom saboru, obećavamo da ćemo zastupati naše zajedničke interese za dobrobit našu i naše djece,
za bogatiju i sretniju budućnost. Mi ne obećavamo bolji život sutrašnjice bez rada, ali ćemo se zalagati za jednako vrednovanje rada u dioničarskim društvima, kod privatnih poduzetnika i u poljodjelstvu. Mi ne obećavamo radna mjesta nezaposlenima, ali ćemo se zalagati da nezaposlenih bude što manje, da se otvaraju nova radna mjesta kako bi generacije koje dolaze mogle samostalno privređivati za svoju egzistenciju bez ovisnosti o svojim roditeljima. Mi ne obećavamo poboljšanje životnog standarda preko noći, ali ćemo se zalagati za stvaranje osnova za trajnu dobrobit i kvalitetu življenja. Mi ne obećavamo ukidanje ni smanjenje poreza, ali ćemo se zalagati za pravednu poreznu politiku. Mi ne obećavamo trenutni preporod naših sela, ali ćemo se zalagati za razvoj u svakom pogledu, za izgradnju objekata od vitalnog značenja svih nas, za kulturno, zdravo, bogato i sretno življenje. Naša imena nalaze se na listama kandidata, ali naša imena nisu važna. Ako odobravate ova htjenja i ako želite postati sudionik povijesnog trenutka odluke, na predstojećim izborima zaokružite redni broj uz ono ime pored koga piše HDZ. Dozvolite mi na kraju da svima vama i svim ljudima dobre volje i dobrih namjera poželim mir i blagostanje, a vjernicima sretan i veseo Uskrs. Zahvaljujemo gospodinu Žarkoviću. Sad bih zamolio da kaže par riječi Antun Kojić, predsjednik ogranka Bukovica i Breznik. Bog, dame i gospodo, braćo i sestre Hrvati, ispred ogranka Hrvatske demokratske zajednice Nova Bukovica Breznik, koja je sinoć u masovnom broju održana, želim vam sretan i veseo Uskrs. Želja nam je i vjerujemo u pobjedu na predstojećim izborima, da će Hrvatska demokratska zajednica pobijediti. Hvala. Zahvaljujemo. Sad zamolio Vidu Aleksandra, predstavnika ogranka Stara Jošava, Nova Jošava i Crkvari. Pozdravljam u ime Hrvatske demokratske zajednice ogranak Stara Jošava, Crkvari i Nova Jošava i svim prisutnim. U ime njih želim sretan Uskrs. Ne bi odužio, nego bi poručio svim građanima Hrvata da izađu na izbore, da daju svoj glas za dobrobit nas. Hvala. Zahvaljujemo. Sad bih zamolio gospodina Franju Antolovića, predsjednika ogranka Bakić. Draga braćo i sestre, dame i gospodo, imam čast da vas pozdravim ispred ogranka Hrvatske demokratske zajednice kao predsjednik sela Bakića. Pošto nas dosta ima, ne bi odugovlačio, nego bi poželio svima skupa sretan i vesel Uskrs. Složno u izbore za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Zahvaljujemo. Sad bih zamolio gospodina Ivicu Bošnjaka, potpredsjednika predsjedništva ogranka Crnac. Opa, ba! Hvaljen Isus i Marija, kraljica nas Hrvata. Štovani skupe dame i gospodo, pozdravljam vas ispred ogranka Hrvatske demokratske zajednice za mjesto Crnac. Neću vam držati nikakav govor, nego ispred ogranka i u svoje osobno ime želim vama i vašim obiteljima sretan i blagoslovljen Uskrs. Bog!
Zahvaljujemo. Sad bi zamolio Antuna Hačića, predstavnika ogranka Rastovac. Štovani skupe dame i gospodo, čast mi je da vas pozdravim ispred ogranka Velikog Rastovca, ispred 200 članova Hrvatske demokratske zajednice. Trebao bi se ispričati, danas sam trebao biti u Kućancima, tamo na osnivanju, jel da? Ali bilo mi je prvo važno da dođem na svetu misu koju pratim redovitno od mog postanka. A na toj svetoj misi moje zaduženje je da se pohvalim, jer kaže, ako se tko hoće hvaliti, ako je jak, neka se ne hvali jakošću i hrabrošću. Ako je bogat, neka se ne hvali bogatstvom. A ako se pak hvaliti hoće, neka se hvali da je mene spoznao Gospodina Boga svojega. Tako je! I nisam mogao, iako je to meni drag skup, bio tamo u Kućancima ili ovakvi naši skupovi, ali ne prepuštam svoju svetu misu na blagdan uskrsnuća Krista, našega Gospodina, koji je uskrsnuo na današnji dan, jel da, i tako. Čestitam vam ujedno uskrsnuće Gospodina našega Isusa Krista, jel da? A želja mi je žarka i vruća da u nedjelju, ali nećemo valjda moći u nedjelju, nadam se to posle drugog kruga, da ćemo moći čestitati uskrsnuće naše demokratske Hrvatske države. A što sam rekao i sinoć u Crncu, možda je moje to izlaganje pogrešno. Može biti, nije to istina. Naša Hrvatska nije nikada ni umrla da bi joj bilo potrebno uskrsnuće. Ona je bila, ona je sada i bit će ubuduće. A ove naše boljševike, pa takve, to ćemo mi s njima. Ja recimo bi vam samo nešto rekao, ovako sam si nešto pribilježio, jel tako? Imamo jednog ruskog pisca, Evgenija Jevtušenka, koji je rekao ovako u jednoj svojoj knjizi, mislim da je to knjiga Karla Steinera, i povratak iz Gulaga i 7000 dana, a Jevtušenko je napisao predgovor toj knjizi, gdje otprilike ovako kaže: u Troji stražu pored strašne ploče, da ne ustane Staljin i sa Staljinom prošlost. Nadam se i danas taj Gorbačov, vođa te sovjetske Rusije, majčice Rusije, koja je, hvala Bogu, nekako se preokrenula i tako nije više na onom pravcu na kojem je bila, jel da? A ja mislim da je danas njegova majka, 76-godišnja stara, u svom Gorbačovom rodnom selu Starvopolu, da sjedi ispred pravoslavne crkve i pazi da ne bi neko otišao unutra nedolično obučen i da prodaje neke novine, tako crkvenu štampu širi i moli svoga sina Gorbačova, koji je sklon reformacijama, jel da omogući to, da se to obistine riječi naše majke, blagoslovljene djevice Marije, koja je u Fatimi poručila prilikom svoga prikazanja da će Sovjetski savez biti ipak sveta zemlja, da će se obratiti i tako i to. I sad, a vas, dragi moji Hrvati, zemljaci i druge narodnosti, tako pozivam, mislim da je to ispravno, ne znam, ja imam jako malo škole, ja sam inače zidar, jel da, znam kamenje kotrljati i tako, ali znam i ovo, jel da, recimo. Mislim da bi vam smjeo uputiti riječ monoite, to znači obratite se Bogu Otcu svemogućemu se molite. Nema bez njega nikakvog napretka, nema ništa. Danas sam u Glasu Koncila pročitao, ne znam, ovdje ga nemam, nisam ga poneo, neki Lančarski, on je tamo neku propovijed držao komunistima i kaže, htio je razuvjeriti kako je religija štetna, kako to nije ispravno i tako. I onda kad se uvjerio da je ta
publika se uvjerila u njegovu istinitost priče i tako, pa se udostojio da ih pozove ako ima ko šta reći i pitati. Među njima je bio jedan mlad svećenik i kaže mu Lančarski, kaže, imate samo 5 minuta govora, samo 5 minuta. Taj mladi svećenik nije trebao tih 5 minuta, nego je došao ovako kao što sam sada ovdje ja i rekao je, vas krstno je Isus Krist, to na pravoslavnom ja to ne znam sada dobro reći, ali na našem znam, uskrsno je Isus Krist. A Lančarski je rezultat toga, Lančarski se automatski povukao. Povukao se, otišao je, nema ga više. U Rikver, šta će? I onda gledajte i ovo, naš veliki brat, jel da, ne naš veliki brat, nego ovaj, od onoga Miloševića, onog Glavulje, njegov prijatelj, Staljin, on je recimo, on je mislio da će stvoriti na zemlji raj, crveni raj. A rezultat toga raja svi vrlo dobro sada vidimo. Ne znam da li ste upoznati, ali ja znam. Njegova ćerka Svjetlana Staljin, koja je sada otprilike 66-77 godina, na našem teretu je, na našem katoličanskom teretu, živi u jednom opatijskom rezervatu tamo kraj Rima, gdje u naše časne sestre uzdržavaju. Njegova ćerka Svetlana, koja se udavala za onog Indijanca, pa za Amerikanca, i da bi mogla iz Sovjetskog saveza pobjeći, onda je izmislila da mora baciti na njegov pepel u svijetu reku Ganges. I onda je jedna naša predstavnica časnih sestara, ja kažem naša, jer mi nemamo više, Isus Krist kaže, nema više Grka, nema više Rimljana, nema više nikoga, mi smo svi braća po Kristu Isusu, Gospodinu Bogu. A ta naša sestra koja je tamo u Rimu, gdje je sada ta Svetlana, ona kaže, pa nisam trebala ju primiti, ali Svetlana je neviran duh i kad se uzme u obzir onaj njezina prošlost, kad je gledala ubojstvo svoje majke, nasilje svoga čače, toga Staljina, toga majmuna staroga. I onda je kaže, iza svega toga moramo ju oprostiti, moramo ju primiti i tako. Na koncu konca, to je naša odlika, nas katolika, Hrvata i tako. Mi moramo opraštati. Naš Gospodin Isus Krist je rekao, Oče, oprosti mi jer ne znaju što čine. Zaista to moramo, tako se i mi ponašamo. Ne mogu vas zamarati više, ne mogu, ja sam običan čovjek i tako, sve me stid izaći pred ovakve ljude, ali tako, šta ja ako me pitate, hoće li kuću vam uzidati, onda vrlo dobro, to kamenjom i crkve i sve to, ali ovako nešto, ali me natjeralo to, znate, tira me, kopka me, ja danima i noćima razmišljam i neću odustati toga, borit ću se i doću do svetog cilja i ne dao Bog da propadnemo, ja ću se povući nazad u katakombu i tako ću živjeti dalje. Ne bih vam više ništa drugo rekao, nego eto, usko sam vam čestitao i tako, hvala, glasajte za Demokratsku zajednicu Hrvatske i tako u prvom krugu valjda nećemo dobiti taj, nego ćemo morati paziti vrlo dobro na drugi krug, sad ćete vi to vidjeti, neću odustati još, oprostite mi, nek malo imam ja vremena, ovo bi vam pročitao, jer ja pratim drugo. Informiranje o kandidatima pravo glasovanje. U nedjelju će u Hrvatskoj hrvatski narod i svi građani moći izraziti što hoće. Vjernici će dati svoj glas slobodi čovjeka, crkve i naroda. Daće svoj glas slobodi od straha i nasilja. Daće svoj glas miru koji je utemeljen na pravdi i dostojanstvu svake ljudske osobe. Dajmo svoj glas boljoj budućnosti, suverenitetu hrvatskog naroda i svih građana lijepe naše domovine. Na to nas obavezuje bogoljublje, čovjekoljublje i rodoljublje.
Bilo je jako opširno. Zahvaljujemo. Sad bih najavio gospodina Milu Damjanića, predsjednika ogranka Orahovica. Dragi moji Hrvati i ostali narode dobre volje koji ste danas ovdje prisutan. Pozdravljam vas ispred ogranka Hrvatske demokratske zajednice iz Orahovice. Okupljeni smo danas ovdje u jednom lijepom velikom broju i mahom sve mladi ljudi. A okupljeni smo u jednoj slobodi, u jednoj želji za boljom i ljepšom budućnosti za našu novu i bolju Hrvatsku. Danas smo ovdje da proslavimo naš Uskrs u vjeri, ljubavi i blagostanju. A u nedjelju 22. travnja svojim glasom pozovite i označite jednu novu Hrvatsku i glasajte za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ja se zahvaljujem. Prelazimo na drugu točku danas, koja će biti posebno drago da najavim naše kandidate za koje ćete glasati 22. i koji će se nalaziti na glasačkim listićima. Za društveno političko vijeće mjesnih zajednica Skupštine općine naši kandidati su sa ovih izbornih jedinica Branko Behin, Mirko Kojić, Vlado Jurlina, Petar Dadić i Ivan Šince. Za društveno političko vijeće Skupštine općine Mato Nikšić, Duško Alebić, Darko Krmpatić, Jurica Jurišić i ja osobno Miroslav Buneta. Za vijeće udruženog rada individualnih poljoprivrednika Skupštine općine zastupa nas Ivan Matijašec. Za vijeće udruženog rada individualnih poljoprivrednika Sabora Marko Vinarić, Prnjavor Slavonski. Za vijeće udruženog rada Sabora Ivica Čeme, Našice. Za društveno političko vijeće Sabora općine gospodin Milan Pezić, Orahovica. Za društveno političko vijeće Sabora općina i to Donji Miholjac, Podravska Slatina i Slavonska Orahovica, naš cijenjeni gost, gospodin Stjepan Mesić. Ujedno je on i glavni tajnik Hrvatske demokratske zajednice. Sada bih zamolio ove naše članove da izađu ovdje, da ih i vidite. Gospodin Pezić. Nemojte se sakrivat nego na licu mjesta. Sve koje sam tršta molim da izađu. Ja bih sad zamolio ispred društveno političkog vijeća Sabora općine gospodina Pezića da kaže par riječi. Ovo je, kako rekoh, naš prvi Uskrs kojeg slobodno slavimo i posljednji kojeg slavimo u
partijskoj, policijskoj i socijalističkoj Hrvatskoj. Svi naši naredni Uskrsi, naši Božići, bit će proslavljani u Republici Hrvatskoj i to kao državni praznici. Svoje prve partijske kritike dobio sam baš za uskrsne praznike. Kao đak i srednjoškolac u Vinkovcima, kasnije kao student, jer su me napredne kolege primijetile pred crkvom, pa sam zbog toga i dobivao. A ja sam htio samo da se ogrebem za komadićak šunke ili koje je kuhano jaje, jer na našim jelovnicima u domu toga nije bilo. Valjda zbog dijete ili brige za zdrav organizam mladog čovjeka. I ovu današnju proslavu omogućila me je Hrvatska demokratska zajednica, predvođena hrabrim, odvažnim i slobodnoumnim sinovima hrvatskog naroda koji su se tajno sastali da bi javno i hrabro istupili pred svoj narod i da bi ga poveli u svijet demokracije, a izveli iz jednoumlja i bezumlja. Ponudivši korijenite suštinske promjene, ne revolucionarne kao naši 45-godišnji vlastodržci koji, mijenjajući ime iz Socijalističkog saveza u Savez socijalista, iz Saveza komunista Hrvatske dodajući, a Savezu komunista Hrvatske dodajući još 3 slova, valjda zbog simetrije, SDP, uvjeravajući nas da su oni začetnici promjena, da su oni inicijatori promjena, takve oni promjene provode 45 godina, a te promjene koje nam oni nude nas ne zanimaju. Nude nam promjene kad su se demokratske stranke organizirale, omasovile, kad im njihovo članstvo baca knjižice i kad su ih braća po ideologiji preko noći zbačena sa vlasti, kad im pripremaju suđenje za zločine i kad su neki i zauvijek promijenili svijet. Onda nam nude promjene, ali ne kažu da im je dosta vlasti, nego vele mi i dalje želimo vlast. Mi to najbolje znamo. Mi najbolje znamo koliko narodu treba slobode i demokracije, a oni bi nam to sasvim precizno izvagali. Mi ne pristajemo na takvu vagu, jer ta vaga laže. Moglo se čuti kako mi nismo državotvoran narod, a kako smo to mogli biti državotvoran? Kad nam je umjesto reprocionalne zastupljenosti u vojsci, policiji, carini, državnim institucijama, diplomatskim i privrednim predstavništvima proporcionalno bilo namijenjene samo iseljavanje. Smatraju valjda da će nas oni bolje predstavljati, nego da se zajedno ili sami predstavljamo. U buduće će svatko sebe predstavljati. Oni su točno znali kad treba nešto bitno promijeniti. Znali su mjesec i godinu kad poljoprivredno dobro treba postati PIK, IPK, PPK i tako dalje. Kad uvidiše da nema rada i zarada, tada izmisliše udruženi rad. Kad opet shvatiše da tu nema rada, hitno izmisliše sud udruženog rada. Kad vidiše da od samoupravljanja ne ostane baš ništa, oni izmisliše pravobranioca samoupravljanja. I sad su oni nama nešto lijepo zamislili. Samo taje, hoće valjda da nas iznenade. Ali oni su nama promovirali NNI i od njih stvarno nas ništa ne može iznenaditi. Ništa ne kažu kada i kako će vratiti oduzeto, kada će iseliti iz tuđih kuća, kada će vratiti oduzetu zemlju, šume, pašnjake. U Ustav Hrvatske uđe amandman o denacionalizaciji. Oni o tome uporno šute. Možda je to i u kontekstu hrvatske šutnje.
da će se u buduće svatko sam sebe predstavljati u svijetu. Ako se netko boji da će to biti skupo, odgovaram da će to nama biti 100 puta jeftinije. Naša predstavništva otvarat ćemo prvenstveno tamo gdje je naš iseljeni živalj, a ne u plevenskim nastambama da bi ih vrbovali za nesvrstani pokret. Jer mi smo se svrstali u Europu. Kome to treba, neka tamo i ostane, mi mu zato nećemo dati ni jednoga dolara, niti jednoga konvertibilca. Može se čuti u Orahovici kako stvaramo i želimo veliku Hrvatsku. Odgovara im da se Hrvatska stvarala kroz 13 stoljeća, da je Hrvatsku stvorio njen narod, njena povijest, njena kultura. Hrvatski narod ne zna ni za kakvu veliku, ni za kakvu srednju, ni za kakvu malu Hrvatsku. Hrvatski narod zna za svoju domovinu Hrvatsku, za svoju Republiku Hrvatsku. Mi samo želimo da budemo zrnce pijeska, ugrađeno u čvrste temelje demokratske i slobodne Hrvatske. Pričaju da smo za našu aktivnost plaćeni u markama, iako su svjedoci da je i dinar na cijeni. Valjda da bi nam podigli cijenu. Hvala im. Sijači straha spominju oružje. Samo kukavicama treba oružje. Srbi su hrabar narod i ne treba im nikakvo oružje. Posebno ne protiv hrvatskog naroda, kako im su i do sada dijelili zlo i dobro i koji će to činiti u buduće. Na dostojanstven način. Niti jedan borac nema se čega plašiti. Jer da se borci plašili nikad ne bi došlo do ustanka, nikad okupator ne bi bio istjeran i pobjeđen. Samo hrabar čovjek može se latiti oružja i suprotstaviti se okupatoru. Ti se ljudi ne boje. Boje se oni koji su se skrivali i od svoje i od neprijateljske vojske. Da bi kad je bilo gotovo, ipak regulirali status borca i pošto nisu bili u borbi, u ratu, ostadoše veliki borci za metenje tavana, borci za pozicije. Ostadoše borci za samoupravljanje. Boje se oni da oni koji nikad ništa nisu radili. Boje se pravobranioci samoupravljanja koji su ga tako stručno i zdušno branili, za koje nije bila potrebna nikakva stručna sprema. Dovoljna jer bila je samo dostatna moralno-politička podobnost. Boje se i sudovi i suci udruženog rada. Boje se jer su presudili radu. Boje se i rukovodioci kojima je uz ostalo najvažnija bila moralno-politička podobnost. Boje se jer će ostati bez podrške i zaštite partije. A morat će se suočiti sa tržišnom ekonomijom, sa tržištem, sa zakonom tržišta, sa zakonom ponude i potražnje i neće imati pomoć Mike, Milke, Jure i ostali koji se od toga svega zaštitili dogovornom ekonomijom. Juče se čulo u Orahovici da puše smrdljivi vjetar koji remeti sreću i zadovoljstvo koje je socijalizam podario narodu. Njima, kao i onima kojima smetaju naše poruke i plakate, ništa nećemo poručiti. Za njih nemamo ni vremena, ni pravu riječ. Ali zato vama poručujemo da će odbornici u Skupštini općine i zastupnici u Saboru ispred Hrvatske demokratske zajednice u Saboru zastupat vaše mišljenje i da će izravno prenositi vaše misli i želje, a da pritom neće konzultirati niti sa komitetom, niti sa policijom. I zato neka ne računaju niti na jednog našeg odbornika, ni zastupnika. Neka ih potraže gdje su ih do sada nalazili. Živjeli! Zahvaljujem gospodinu Milanu Peziću. Zapamtite to ime, ono će biti
cijeloj općini na listićima. Sada bih zamolio ispred društvenog političkog vijeća Skupštine općine kandidata Matu Nikšića da kaže par riječi. Dragi moji prijatelji, dobar dan. Lijepo vas pozdravljam i neka vam je sretan i veseo Uskrs. Posebna mi je želja da pozdravim našeg dragog prijatelja, saborskog kandidata, našeg starog i dobrog znanca, gospodina Stipu Mesića. Nažalost, imao sam želju, ja osobno da pozdravim Ivana Vekića, njega nema među nama iz opravdanih razloga, ali možemo ga pozdraviti jednim pljeskom, ja mislim. Dozvolite mi da u ime kandidata mjesne zajednice Čačince da za društveno političko vijeće iznesem u kratkom ocitane osnovne smjernice u borbi za bolje sutra mjesne zajednice Čačinci, nas samih, a što je najbitnije za bolju i ljepšu budućnost naše djece. Od samog početka moramo se vrlo ozbiljno zauzeti za izgradnju infrastrukture u mjesnoj zajednici Čačinci. Što se toga tiče, mislim da smo u vrlo lošoj situaciji. Samo da vam spomenem neke najbitnije stvari koje bi se trebale po hitnom riješiti. Pod prvo, pitanje kanalizacije i sami znate kako nam je stanje. Ako se najhitnije ne poduzme nešto u rješavanju kanalizacije, posljedice mogu biti vrlo kobne za sve nas. Tako je! Pod brojem 2, pitanje vodovoda i plinovoda po Čačincima. Mislim da i to riješi problem samo ako se svi žitelji Čačinaca za to zauzmu. O tome bi trebalo da brinu novo izabrani kandidati za društveno političko vijeće i vijeće mjesnih zajednica i svi ostali naši predstavnici. Moram da kažem da puno očekujem od novoga općinskog rukovodstva i da se prema Čačincima neće odnositi kao do sada, jer od općinskog kolača Čačincima su dopadale mrvice ili najčešće ništa. Nadam se da se slažete s ovom mojom konstatacijom. Evo ovdje vama iza leđa je posljednje počivalište naših najdražih. A znate i sami u kakvom je stanju. Moramo si uzeti obavezu izgraditi mrtvačnicu, puno više brinuti o samom izgledu našega groblja. Dragi moji mještani, to bi bio jedan dio naših obaveza u sljedećem razdoblju. Nadam se da neće ostati kao do sada samo na planovima i da ćemo konačno početi rješavati te naše probleme. A našim prethodnicima na dušu neka bude onaj samo doprinos i to što smo s njim nisu ništa napravili. Tako je! Bila bi mi želja da se to pitanje postavi na pravome mjestu i da se mještanima odgovori što je učinjeno sa tim sredstvima. Umrlo je! Kao dalje zadaci moramo se zauzimati za izgradnju privrednih organizacija i zapošljavanje mladih ljudi. Privatnim poduzetnicima se mora posvetiti puno veća pažnja. Vrlo dobro znamo da kreatori dosadašnje politike nisu puno vodili brigu o Čačincima, a i ovim našim malim mjestima oko Čačinaca. Moramo se boriti protiv svake nacionalne isključivosti, priznajući sva prava svakoga naroda. Trebalo bi doći do značajnih promjena u poreskoj politici, posebno u poljodjelstvu. Ako nismo zakasnili tu, mislim da tu seljaka je ostalo vrlo malo, ali još se nešto može napraviti. Tako je. Moramo se boriti za povratak i osiguranje egzistencijalnih pitanja povratnika sa takozvanog privremenog rada iz inozemstva. Jer siguran sam da bi svojim povratkom, svojim iskustvom i marljivošću u svoj kapital pridonijeli boljoj sutrašnjici naše lijepe Hrvatske. Tako je. Boriti se za iseljeni dio hrvatskog naroda i njihov povratak na rodna ognjišta. Ja osobno imam vrlo bliskog roda koji je morao otići prije gotovo 4 desetljeća i nisu se nikada vratili. Pretpostavljam da ovdje među vama ima prisutnih i sličnih takvih slučaja.
Rekao bi da je to trebao biti jedno od vrlo važnih zadakata Hrvatske demokratske zajednice i osobno se tome iskreno radujem. Moramo se boriti za njegovanje tradicija kulturne baštine hrvatskog naroda i svih naroda koji ovdje žive zajedno s nama. Posebno se trebamo zauzeti za stare i nemoćne i pomoći im pri izlasku na ove izbore. Ne mogu da ne spomenem neki strah koji je bio prisutan među našim članstvom, ali ja vas uvjeravam da za to nema razloga i da se svi zajedno možemo ponositi što smo članovi Hrvatske demokratske zajednice. Samo da poručimo onima što su nam prijetili na razne načine da smo mi hrabri, pošteni, dobri i pravedni ljudi i da se ne plašimo tako lako. Mi nikome nećemo ništa naša učiniti, s tim da i nama niko ništa ne čini našao. Mi želimo biti svoj na svome, to vrlo dobro znate. Mislim da je jedinstveni trenutak u povijesti ove naše drage Hrvatske i svega njenoga življa i da tu priliku ne smijemo nikako propustiti. Zato izađimo na izbore i dajmo svoj glas za kandidate Hrvatske demokratske zajednice. A ja se nadam da ćemo poslije 22. travnja zauzeti mjesto koje nam pripada kao najhrvatskoj i najbrojnijoj stranci u hrvatskoj povijesti. Da ćemo naši predstavnici u novom Hrvatskom saboru imati snage da nas povedu u sretniji i bogatiji život. I na kraju, dragi moji, svi vam se zahvaljujem na ovako lijepome odazivu, na vašoj pažnji i moram da vam kažem da sam istinski sretan kao nikad do sada i nadam se da će tako dugo da potraje. Još samo ovo, živjela Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa njenim i našim vođom, doktorom Franjom Tuđmanom. Hvala Marija. Dame i gospodo, poštovani skupe, koristim ovaj trenutak da svima vama u ime ogranka Hrvatske demokratske zajednice Čačinci, kao i svoje osobno, zaželim sretan i radostan Uskrs kao i uskrsne blagdane. Ova današnja uskrsna nedjelja biti će upisana zlatnim slovima u povijesti našeg mjesta, jer danas smo po prvi puta ovako okupljeni i jedinstveni. Danas svi imamo iste misli i jednake težnje i jedan cilj, slobodnu i suverenu Hrvatsku za svo življe što u njoj živi. Na današnji dan, prije 19 godina, u našoj župnoj crkvi svećenik je držao propovjed koju do danas nisam zaboravio, a nadam se da ju neću zaboraviti ni do kraja svoga života. Govorio je o sudbini jednog našeg iseljenika, dalmatinskog težaka, što se uputio u daleki svijet, u daleku Ameriku, trbuhom za kruhom, u nadi da će zaraditi dovoljno novca i vratiti se u svoju domovinu svojim najmilijima. Teško je radio iz dana u dan u rudniku zlata. Ne bi li što prije ostvario svoj stan, bio je čestit i skroman čovjek. Oko vrata nosio je malu kožnu vrećicu i nešto u njoj. Mnoge je interesiralo što to u njoj nosi i često su ga zapitkivali da im kaže, no on je uporno šutio. Rađala se sumnja da u toj vrećici skriva zlato i svoje stečeno bogatstvo. Od teškog rada i teških uslova života, iz dana u dan, sve više i više je slabio, sve dok jednog dana, bolestan i iznemogao, sruši se i zauvijek osta u toj kobnoj rudarskoj jami. Onaj najbliži njemu skoči i otrgnu onu vrećicu s njegova vrata u nadi da se dokopao njegovog bogatstva. Ali u toj vrećici nije bilo zlata, već zemljani prah, gruda hrvatske zemlje, sve njegovo bogatstvo. Mnogi su tako odlazili i ostavljali svoja ognjišta. Mnoge su majke zaplakale za svojim sinovima i kćerima. Mnoge su žene zaplakale za svojim muževima. I mnoga su djeca zaplakala za svojim očevima. Mnogo je suza proliveno u ovoj lijepoj domovini, a ona nas zove, sve nas koji smo ovdje
i sve one diljem cijelog svijeta da damo svoj glas za nju, za našu domovinu Hrvatsku. Zar da opet prokockamo njenu sudbinu? Zar da opet gledamo suze s tih starica? Zar da opet gledamo bijele udovice po selima našim i uplakana dječja lica zbog očeva svojih? Probudimo se konačno. Probudimo se iz tog dubokog sna, jer ovo je povijesni trenutak odluke. Izađimo na birališta i glasujmo. Glasujmo za demokratsku Hrvatsku. Glasujmo za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Pogledajte dobro ove ovdje iza mene. Mi smo vaši kandidati za općinska vijeća i zastupnike ovi ovdje u Saboru Hrvatske. Iza naših imena stoji Hrvatska demokratska zajednica. Ne može vam danas obećavati kule i vile. Mi nemamo čarobni štapić u džepu da jednim potezom riješimo sve. Ali mi vjerujemo u Boga Isusa Krista. Vjerujemo u njegovo rođenje, vjerujemo u uskrsnuće. Jer vjera u Boga daje nam duhovnu snagu za borbu, a borit ćemo se za čovjeka, za mir, blagostanje i život dostojan tog čovjeka. Jer mi zaslužujemo mnogo, mnogo više. Također, borit ćemo se za slobodnu i suverenu Hrvatsku, a obećati vam možemo samo jedno, a to je, ako mi pobjedimo na izborima, nacionalni dohodak Hrvatske ostaće ovdje u našoj domovini Hrvatskoj. Hvala svima! Bog! Ja se zahvaljujem gospodinu Kojiću. Sada znate naša imena i kraj svakog našeg imena stajaće oznaka stranke koje pripadamo. Pa ako vam se šta dopalo, zaokružite taj broj. Još bih obavijestio jednu stvar. Prije početka su podijeljeni listići za pitanja, vaša osobna. Napišite ako imate neko pitanje, a gospodin Stjepan Mesić će probati odgovoriti na njih. Sada bih zamolio Kud da nam malo napravi jednu muzičku pauzu. Pozdravljam vas u ime Središnjeg odbora najmoćnije političke stranke koja je ikad bila u hrvatskom narodu, Hrvatske demokratske zajednice.
demokratska zajednica sada broji više od pola milijuna članova. To je najjača stranka ne samo u Hrvatskoj, nego i u Jugoslaviji. Ta stranka sa svojim programom, sa svojom programskom deklaracijom došla je pred hrvatski narod jer je sigurna da će upravo taj narod prepoznati šta to mi nudimo i šta želimo. Kao što znate, poslije svake kiše niknu stotine gljiva, ali neke su samo jestive. Najjestivija je ovdje Hrvatska demokratska zajednica i narod ju je prepoznao. Naš program je i naše ime. Hrvatska, što znači da smo mi nacionalna partija koja se bori za interese hrvatskog naroda ovdje i u čitavom svijetu. Bori se za interese Hrvatske i to demokratskim sredstvima. Zato smo i demokratska. Mi smo i zajednica. Mi smo i zajednica jer samo zajednički možemo te ciljeve dostići. Sada se na nekakav način veselimo ovim izborima, jer to će biti prvi puta od rata do sada da ovaj narod slobodnom voljom bira svoje predstavnike. Do sada takvih izbora nije bilo. Ni ovi nisu sasvim slobodni, ali su slobodniji od svih do sada. Hrvatska, kao što znate, dugo nema demokracije. Prva Jugoslavija stvorena je prevarom. Prevarom jer su predstavnici Hrvatskog narodnog vijeća pri poklonu Aleksandru Karađorđeviću došli sa zahtjevom da dobijemo federativnu Jugoslaviju. Ali on ih je prevario i uveo unitarnu. Ta odluka nikad na Hrvatskom saboru nije bila verificirana i ta država od početka je imala korozivni element i virus diktature. Nikad nije bila pravna država. Nikada nije bila pravna država i nikad u njoj hrvatski narod nije živio kao u svojoj domovini. Upravo zato što to nije bila pravna država, ta je država imala i puno protivnika. Protivnici su svi bili oni koji su živjeli u toj tamnici naroda, koji nisu imali nacionalna prava. Druga Jugoslavija je nastala u vihoru rata, dobila je revolucionarni legitimitet, ali poslije rata nikad na izborima, na višestranačkim izborima, ni ta država nije dobila verifikaciju. Prvi puta sada izlazimo pred čitav svijet, izlazimo pred ovu našu Hrvatsku domovinu s mogućnošću da stvorimo suverenu i suvremenu i demokratsku državu. Da li se to nekom svidjelo ili ne, mi ćemo je stvoriti. Zbog naših jasnih zahtjeva, koji su tako evidentni i tako razumljivi svim ljudima dobre volje, napadaju nas sa svih strana. Napadaju nas i lijevi i desni, ali to nas neće zaustaviti. Javljaju se apetiti jer misle da smo slabi. U nekakvim velikim glavama, vođama antibirokratske revolucije, stvara se ideja
o prekrajanju granica na račun Hrvatske. I ti glavonje misle da mogu dobiti hrvatske teritorije. Koliko god glave bile velike, na ovom prostoru nikad neće biti velike Srbije. Pritisnuti takim izazovima, vodstvo Hrvatske demokratske stranke je odgovorilo: ako neko pretendira na naš prostor, onda i mi imamo svoje zahtjeve i mi imamo povijesne granice. Prigovaraju nam da svojatamo Bosnu. A zašto bi mi Bosnu i Hercegovinu svojatali kad je i to država hrvatskog naroda? Špirima i agentima koji su ovdje došli da pribilježe šta mi tu govorimo, moram reći da paze kako će napraviti zapisnik. Jer ja sam rekao da je Bosna i Hercegovina domovina i hrvatskog naroda. Mislim da su me dobro razumjeli. Mi smo stranka slobodarska. Borimo se za slobodnog građanina, za civilno društvo, za pravnu državu. Borimo se da svi budu ravnopravni i svi budu slobodni. Jer do sada neki su bili ravnopravniji i to su smatrali da im je od Boga dano. Možemo biti samo ravnopravni. Ni milimetar više, ni milimetar manje. Jedan čelnik stranke sada na vlasti rekao je da smo mi stranka opasnih namjera. I mogu vam reći da su nas pročitali. Mi jesmo stranka opasnih namjera. Opasnih namjera za one koji su živjeli ne od svoga rada, nego od beneficija. Živjeli su od onoga što nisu sticali radom i znanjem. Živjeli su na tuđi račun i trošili su na tuđi račun. A mi smo plaćali taj ceh. Za njih smo opasni i to su oni dobro shvatili. Jer mi želimo društvo koje neće biti samo dograđivano raznim reformama. Jer sve moguće reforme imamo od rata do sada i nijedna nije uspjela, niti može uspjeti uz ovakav sistem kakav imamo. Mi zbog toga imamo samo jedno rješenje: promijeniti sistem do kraja i radikalno. Naredni izbori će pokazati, mi smo u to sigurni. Dobit ćemo autentične predstavnike hrvatskog naroda i svih drugih koji Hrvatsku smatraju svojom domovinom. Dobit ćemo sabor suvereni koji će donositi odluke koje neće iznad sebe imati nikakve druge vlasti do Boga. Jugoslavija je, nekoliko puta sam rekao, ugovorna država. I ukoliko u toj ugovornoj državi imamo zaštitu svojih interesa,
i svog identiteta, mi je prihvaćamo. Ali ako to nije tako, mi kao suvereni narod na čelu sa suverenim saborom možemo donijeti odluku da se udružujemo s drugima ukoliko je to naš interes. Postoje nekakve škole, Beogradska pravna škola, koja kaže da je pravo na odcijepljenje potrošeno čim smo se jednom udružili u ovu Jugoslaviju. To pravo se ne može potrošiti. Pravo na odcijepljenje je pravo svakog suverenog naroda, pa tako i hrvatskog. Nikad nije sve zadano i mi odlučujemo s kim ćemo se družiti i dokle ćemo se družiti. Nas optužuju i za nedemokratske metode. Pa koje su to metode koje mi uprošujemo? Takih metoda nema. Mi se upravo borimo da na najdemokratskiji način dođemo na vlast. Ne da bi živjeli u slasti i vlasti. To nas ne interesira. Nas interesira da nađemo i nudimo ga strateški pravac za izlaz iz ove užasne krize u koje nas je dovelo partijsko jednoumlje. Sad čuli ste i prethodnike, mijenjaju nazive pa se drugčije zovu. Ali lisicu možete farbat kako god hoćete, uvijek lovi kokoši. Da bi se s ovim napačenim narodom moglo vladat, trebalo je dovesti do golemog straha. Strah je bio velik. Strah u kostima. Ljudi su se bojali UDBE, jer su postojali žbiri, postojali su agenti, a postoje i sada još, koji bilježe sve šta ko govori, ko pjeva i zašto pjeva. Ali taj golemi aparat političke policije, to zlo koje nijedan kulturan narod ne može trpiti, našim dolaskom na vlast prestaće postojati. UDBU ćemo ukinuti, a ako nemaju drugog posla, neka traže negdje mjesto na kugli zemaljskoj ko treba njihove usluge. Mi želimo društvo slobodnih ljudi. Želimo izbaciti partiju iz svih institucija. Neka se svako bavi politikom u slobodno vrijeme. Suci neka sude na temelju zakona, a ne na temelju telefonskog razgovora sa sekretarom komiteta. Policija je zato da štiti našu sigurnost. Vidim i ovdje ih dosta ima. Zato su plaćeni, a ne da maltretiraju ovaj narod, da maltretiraju ljude zbog toga što drugčije misle. Tužilaštva moraju raditi na temelju zakona. A što se tiče armije, armija je organ uprave. Često se to zaboravlja. To je samo organ uprave koji treba štititi granice, a ne da se bave politikom. Politika je preozbiljna stvar da bi to dozvolili da se s tim bave generali.
Hrvatska pred izborima, kad je Slovenija bila pred izborima, general Kadijević se najednom zaželio šetnje po Ljubljani i Zagrebu, misleći valjda da može nas uplašiti. Pa nas ne može uplašiti ni jedan general sve do razvodnika. Vidjeli ste, i Milošević je uključen u našu izbornu kampanju. I on je vršio smotru jugoslavenskih jedinica kao da je on šef jugoslavenske armije. On kad bude imao srpsku armiju, neka se pred njom kočeperi. Ovo je još jugoslavenska armija. Nas optužuju da smo mi ti koji podrivamo Jugoslaviju. Hrvatska i Slovenija nikad nisu podrivali Jugoslaviju, nego su uvijek za nju plaćali velike cehove. Vi znate kad je udružena Hrvatska u SHS, imam jedan podatak da je Kraljevina Srbija bila dužna ni manje ni više nego 2,5 milijarde zlatnih švicarskih franaka. Taj dug je mogao vratiti samo onaj koji je imao sredstva.